a to se zbaví. V domovini. Pozor! Zaštita podrazumijeva humanitarno i ujedinjeno djelovanje u
zaštiti i spašavanju, ali i ulaganje u prevenciju, analize, planiranje i obuku. Možemo reći da su u posljednjem razdoblju sva snaga i uloga civilne zaštite na nacionalnoj i globalnoj razini došle do svog punog izražaja. Organizacije civilne zaštite djeluju unutar složenog globalnog krajolika obilježenog klimatskim promjenama, urbanizacijom i proliferacijom informacijske tehnologije, što zahtjeva promjenu paradigme u njihovim operativnim okvirima. Mi to ovdje u Hrvatskoj razumijemo i zato u posljednjih 5 godina, a vidjelo se nešto iz ovih uvodnih snimki, zamjetan zamah razvoja sustava civilne zaštite u svakom pogledu i ugrozama s kojima se danas suočavamo. Civilnu zaštitu razvijamo kao suvremenu organizaciju koju karakterizira njen multifunkcionalni i multidisciplinarni pristup. Strukturiranu na način kako bi se olakšala koordinacija između različitih ministarstava, vladinih agencija, nevladinih organizacija i privatnog sektora. U srcu ove strukture je načelo integriranog upravljanja u hitnim slučajevima koje naglašava važnost suradnje između različitih razina vlasti i sektora društva. Uloga takve organizacije obuhvaća procjenu rizika, javno obrazovanje i svijest, planiranje za slučaj nužde i koordinaciju odgovora nakon katastrofa. Uspjeh svih ovih nastojanja u konačnici ovisi o predaju još višu razinu. Još jednom zahvaljujem svim pripadnicama i pripadnicima sustava civilne zaštite na požrtvovnom i nesebičnom radu kojim doprinosite zaštiti i spašavanju ljudskih života, kao i na profesionalnom ulaganju u razvoj i promociju ovog ključnog državnog sustava. Čestitam posebno nagrađenima na svim ostvarenim uspjesima i rezultatima i želim vam da jednako kvalitetno i profesionalno pristupite svim projektima, svim zadaćama, svim programima koji su ispred vas. Hvala vam. Visoki uzvanici, predstavnici ministarstava, veleposlanstava, zavoda, agencija, predstavnici regionalne i lokalne samouprave, operativnih snaga sustava civilne zaštite, vojske i policije, udruga, sve ono kako vas je Kristina i najavila, poštovani predstavnici medija, dame i gospodo, dragi gosti, sve vas srdačno pozdravljam i ujedno svim sudionicima i pripadnicima operativnih snaga sustava civilne zaštite, čestitam Međunarodni dan civilne zaštite i Dan civilne zaštite Republike Hrvatske i neka vas čuva Sveti Josip, zaštitnik civilne zaštite i naše domovine. Kolika je bila dinamična protekla godina, puna izazova, aktivnosti, edukacija, osposobljavanja, inspekcijskih nadzora, poziva na broj 112, rada na strateškim i planskim dokumentima itd. mogli ste vidjeti kroz kratak presjek u video uratku, isto tako i kroz određeno dio izlaganja i potpredsjednika Vlade, koji nije mogao baš stati ono sve što smo radili, ali je dovoljno da steći uvid u obim i različitost funkcionalnih područja koje ravnateljstvo civilne zaštite pokriva. Ali i svjetskim trendovima u segmentu upravljanja kriza, korisno društvu i sigurnost građana je naš motor. A s obzirom da trend pojava katastrofa i koji su razmjera, poduzimat ćemo sve kako bi sustav bio još opremljeniji i operativniji. Nebrojeno puta se pokazalo da je ključ uspjeha u sinergijskom djelovanju svih sudionika i operativnih snaga sustava civilne zaštite s jasnom podjelom zadaća u koordinativnom i operativnom smislu. Tim putem idemo dalje i u tom duhu još jednom svima želim zahvaliti na suradnji, ustrajanosti i profesionalnosti, te još jednom svim sudionicima, pripadnicima operativnih snaga sustava civilne zaštite, svima vama koji ste ovdje prisutni, čestitati Međunarodni dan civilne zaštite i Dan civilne zaštite Republike Hrvatske
I još jednom neka vas čuva Sveti Josip, naš zaštitnik. Međunarodnoj akciji spašavanja. Ova udruga je u zadnjih 20 godina ostvarila iznimne rezultate u suradnji. Materijalni rad pod naslovom Hrvatski crveni križ u sustavu domovinske sigurnosti ukazao je materijalnih dobara. Isto tako možemo reći kako ovaj pothvat gospodina Ljubljanovića zasigurno spriječio nastanak katastrofe većih razmjera. Na glavnim pozicijama udarnik. Prosim, za koga vi snimate? Na ovoj večernji listi, da. Okay.